U ovom objektu do kraja godine bit će otvoren vrtić, ali i centar za zdravo starenje. Nalazi se u sarajevskom naselju Jezero na području opštine Centar, u kojoj su odavno prebukirani kapaciteti za upis djece u državne vrtiće i lista čekanja je najduža, poslije one u opštini Novi Grad. Objekat je važan zbog širenja kapaciteta javne ustanove Djeca Sarajeva, te se već od naredne godine očekuje upis 75 mališana. Ne želim previše biti optimističan, ali želim dati aproksimaciju i prognozu da će razigrani dani već krajem ove godine biti na raspolaganju za useljenje javnoj ustanovi Djeca Sarajeva i zasigurno je da ćemo useliti također do kraja, odnosno do nove godine. Napreduje izgradnja škole u naselju Šip, u sklopu čijeg objekta će biti još jedan državni vrtić, te je rebalansom budžeta izdvojeno dodatnih 1 000 000 maraka kako bi se ubrzala izgradnja. Sve s jednim ciljem, proširiti kapacitete za smještaj mališana u državne vrtiće. A dok čekaju, roditelji one djece koja su na listi čekanja s pravom pitaju šta dalje, jer početak nove školske godine se bliži. Obećanje postoji. Ukidanje listi čekanja, a ni novca ne manjka. Vlasti kažu, sljedeći korak je objava javnih poziva. Mi smo juče na sjednici vlade usvojili zaključke kojima se odobrava Ministarstvo obrazovanja da raspiše 2 poziva. Jedan poziv je za privatne predškolske ustanove da prihvate djecu sa liste čekanja, drugi poziv će biti poziv za roditelje koji prijavljuju djecu za taj program. Tako da će se sada oni prijaviti na javni poziv koji će biti najvjerovatnije u ponedjeljak ili utorak objavljen. Kad se oni prijave na ti vrtići na javni poziv, mi ponovo šaljemo našu komisiju da provjeri uvjete rada. I kad oni provjeri uvjete rada, onda će roditelji će se prijavljivati u te vrtiće i onda ćemo, mi imamo i javni poziv za roditelje, i onda će roditelji sklapati ugovore, dakle, sa vrtićima i s nama. Tako od 1. septembra liste čekanja u kantonu Sarajevo trebale bi postati prošlost. 632 djece, koliko ih sada čeka na upis, bit će raspoređeno u privatne vrtiće. Nakon završenih procedura, posljednju riječ će ipak dati roditelji. Koji vrtić odabrati?